Odbojkaška reprezentacija Srbije osvojila je svjetsko prvenstvo u Japanu. U neizvjesnom finalu Srpkinje su bile bolje od Talijanki i tako prvi put postale svjetske prvakinje. Odlična generacija srpskih odbojkašica svjetskim naslovom nastavila je impresivan niz. One su i aktualne europske prvakinje, a osvojile su i srebro na posljednjim olimpijskim igrama. Jedinu dosadašnju medalju na svjetskim prvenstvima, broncu, osvojile su prije 12 godina, također u Japanu. U napetom, atraktivnom finalu pobijedile su Italiju. Talijanke su osvojile prvi set 25-21, Srpkinje su bile puno bolje u drugom, u kojem su Talijanke osvojile 14 poena. Neizvjesni treći, ponovno su dobile Talijanke. Srbija nakon toga izjednačila, a odlučujući peti set dobila s 15-12. Najkorisnijom igračicom turnira proglašena je 21-godišnja Tijana Bošković. Ona je predvodila svoju ekipu u finalu s 26 poena, na turniru je skupila 193. Broncu je osvojila reprezentacija Kine pobjedom protiv Nizozemske od 3-0. Bilo je 25-22, 25-19 i 25-14.